mi se sviđa zato što mogu u lijevoj ruci svirati jedan ritam, a u desnoj ruci drugi ritam. Djetetu koje voli sjediti, koje voli razmišljati i kojem jako dobro ide matematika. Klavir je kralj instrumenata, može biti orkestar u malom, dakle može poslužiti kao pratnja raznim instrumentima, glasu itd. Klavir ima svoj dan, to je 29. ožujka, jer je to 88. dan u godini koliko ima i tipaka.